18 sati 50 minuta počinje prvi dnevnik RTV-a, a ovo su teme dana. Povijesni dan za Rijeku. Gabriele Volpi novi je većinski vlasnik riječkog prvoligaša. U tri mjeseca uložit će 3 milijuna eura. Vujić u Matuljima. Uz pratnju načelnika općine Matulji posjet kapitalnim projektima. Što s beskućnicima? Neki su već na cesti, drugi pružaju otpor. Crveni križ sada kaže mi ih nismo tjerali. Izrabljujemo li radnike? Istražili smo. Jesu li se naši sugrađani susreli s iskorištavanjem radne snage? Maloljetnička delikvencija. Porast kaznenih djela maloljetnika najviše krivi roditelji. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Veliki dan za nogometni klub Rijeka i riječki sport. San klubskih djelatnika i brojnih navijača bijelih danas je dosanjan. Talijanski industrijalac Gabriele Volpi novi je većinski vlasnik riječkog prvoligaša. U sljedeća tri mjeseca plan je sa 3 milijuna eura riješiti dugovanja te financijski stabilizirati klub. Novo vodstvo na čelu s predsjednikom Miškovićem želi u naredne 2 do 3 godine vratiti Rijeku u vrh hrvatskog nogometa. Toliko dugo na Kantridi priželjkivani novi vlasnik konačno je stigao. Odmah uplatio potrebna 3 milijuna eura. Kroz tu suradnju postoje dva razloga zašto se Social Sport odlučio za ovaj korak, za ovu odluku. Prva stvar je vaterpolo, a druga zato što sam zaljubljen u Hrvatsku. Dolazim svako ljeto s brodom. Biti ću još više prisutan sada uz nogomet i vaterpolo. 30% vlasništva ostaće gradu Rijeci. Gradonačelnik ističe spremnost da se dio toga ponudi i ostalim zainteresiranima. U tom dijelu spremni smo i smatramo da je to naša obveza prepustiti dio mogućim navijačima, pojedincima ili drugim tvrtkama koje žele sudjelovati u tom procesu transformacije, odnosno biti suvlasnici nogometnog kluba Rijeka. Novi čelni čovjek riječkog prvoligaša vjeruje da će Rijeka vrlo brzo vratiti se na stare staze slave i boljih rezultata. Mi se nadamo da ćemo nastaviti dalje, da neće biti samo 3 godine. I nadamo se da će taj klub postati što je nekad bio, sa financijama puno boljim nego što su bile prije i nadamo se da ćemo stići negdje u vrh hrvatskog nogometa. U planu je širenje nogometne akademije, koja će u buduće uključivati veći broj djece. Naš je cilj u narednih godinu do dvije povećati akademiju sa 220 mladih igrača na bar 400, ne samo zbog toga da ih proizvodimo za nogometni klub Rijeka, nego da i djeca, umjesto što su po ulicama i rada možda gluposti, budu na tom terenu i da imaju neku radnu naviku za budućnost. Dugoročni plan je uz jačanje omladinske škole i pozicioniranje u vrhu hrvatskog nogometa napraviti iskorak u europskim natjecanjima. Nastavno na naš jučerašnji prilog kako 3. maju prijeti stečaj ukoliko ubrzo ne dođe do privatizacije, danas je reakcija radnika. Radnici već su pomalo rezignirani jer se odluka o njihovoj budućnosti predugo donosi. Svi priželjkuju privatizaciju jer bi stečaj značio otpuštanje velikog broja radnika i neizvjesnu budućnost za Rijeku. Radimir Čačić dao je obećanje radnicima kako će ih zaštititi kupoprodajnim ugovorima koji će biti precizno i strogo koncipirani, te će nove vlasnike prisiliti da izvršavaju svoje obveze. Krajem idućega tjedna bit će poznato jesu li DIV Jadranska ulaganja i Čačić uspjeli naći zajednički jezik oko spornih detalja. Nenad i Danko Končar morat će izabrati ili sva tri brodogradilišta ili niti jedno, jer stečajem našeg najvećeg brodogradilišta 3. maja značio bi stečaj Rijeke kao grada. Obnašatelj dužnosti Primorsko-goranskog župana Vidoje Vujić posjetio je kapitalne objekte na području općine Matulji, a sve u povodu dana općine. Nakon radnog sastanka s općinskim načelnikom posjetili su novi zdravstveni centar koji će 15. ožujka dobiti uporabnu dozvolu i gradilište sportske dvorane koja bi svoje vrata trebala otvoriti već iduće godine. Nakon, šta ja znam, možda 50 let, to je jedina općina kaj svojim novcem napravila zdravstveni centar. Predstavnici županije imali su samo riječi hvale za općinu Matulji. Vujić je istaknuo da je to jedna od najperspektivnijih općina za razvoj i buduća ulaganja. To je jedno sigurno površinom i lokacijom značajno područje, prije svega buduće zone Miklavlje koje
konačno je rješeno i imovinsko-pravni, gotov posao. Vujić je obišao gradilište sportske dvorane koja bi trebala u potpunosti biti gotova u proljeće iduće godine. A još nas više raduje da nekoliko zdravstvenih ambulanti koje su na više lokacija, da će građani konačno Matulja dobiti primjerene uvjete. Vujić se odlučio i sam uvjeriti u to. Tako će ambulante koje koriste koncesije većinom preseliti u zdravstveni centar. U njega je općina investirala 20 milijuna kuna, milijun kuna je dala županija i pola milijuna kuna resorno ministarstvo. Centar se proteže na dva kata. Onda imamo šest, odnosno pet isto tako opće prakse, jedna pedijatarska i jedna ginekološka ordinacija. Znači to nam je u prizemlju. A na katu će biti poslovni prostori, ali za medicinsku struku. Zubotehnički laboratorij, zatim imamo radiološko snimanje, imamo okuliste, javio se i Zavod za javno zdravstvo. Na radnom su sastanku načelnik i obnašatelj dužnosti župana dogovorili detalje oko potpune realizacije projekata. Zaključak, općina ima zašto slaviti svoj dan. Nakon što smo objavili da beskućnici privremeno smješteni u prenoćištu Crvenog križa na Pećinama moraju napustiti prostorije do 16. veljače zbog maškara, predsjedništvo Crvenog križa grada Rijeke dalo je izjavu kako nije bilo riječ o istjerivanju beskućnika i da su oni još uvijek toplo smješteni. Oni koji su već napustili prenoćište šokirani su izjavom gospođe Mađarević, a onaj drugi dio još uvijek se nalazi tamo radi otpora koji su pružili prilikom izbacivanja, a ne radi njihove odluke. Prije samo nekoliko dana iz grada su upoznati sa činjenicom da beskućnici moraju napustiti Crveni križ. Na naše pitanje o otporu kojeg isti korisnici spremaju odgovorili ovako. A to je njihov problem, vidjet ćemo dalje sa ovima koji su predlagali njihov smještaj, na koji način ih se može riješiti. Mi kolektivno tu sobi smo dogovorno da nećemo izaći, pa onda nek izbaci. S obzirom da je bilo riječi o istjerivanju beskućnika iz prenoćišta i otporu koji namiravaju pružiti, logično je da danas iznenađuju upravo ovakav odgovor uprave Crvenog križa. Nitko iz Crvenog križa nije rekao beskućnicima da trebaju napustiti dom, jer mi smo tu s obzirom na smještaj u dogovoru sa gradom i Zavodom za socijalnu skrb. U četvrtak smo trebali točno svi da izađemo van. A ova gospođa koja je govorila da nije to istina, ona je rekla da moramo izaći van, ali ja ne znam kako to odjednom ne moramo izaći van, kad smo svi ne morali izaći van, jer su rekli da će, ljudi su htjeli raciju da dovedu, to nije šala. Iz Crvenog križa također ističu da oni nisu socijalna ustanova, te da brinu za beskućnike, ali naravno dok za to primaju financijsku naknadu. Je li vam grad bio rekao da će prestati plaćati do tog četvrtka, da to razjasnimo? Grad je bio u domu i oni su beskućnicima to rekli, s obzirom da će se vrijeme vjerojatno poljepšati, da će morat napustiti dom. I sad odjednom kad se ljudi svako otišlo ovaj ovdje, ovaj u park, ovaj u vlak gdje su i bili prije, nemaju su valuciju gdje kako. Odjednom kad su se svi razbježali, kakva je bila riječ, sad je bila riječ da nije bilo ništa s ničim. A to nije istina, trebali smo izaći van. Voditelji prihvatilišta Ruže Svetog Franje upozoravaju na generalno lošu situaciju sa riječkim beskućnicima. Grad samo sufinancira sa 20% sredstava koja nisu dostatna za ovoliki broj beskućnika u gradu Rijeci. Grad Rijeka po novom zakonu je dužan obezbijediti smještaj beskućnika. Ko će to činiti? Mi smo se ponudili. Da li će to biti neka druga institucija, ustanova ili udruga koja skrbi o beskućnicima, to ostavljamo svakome na volju. Nama je bitno da se ljudi zbrinu. Dobre volje u svakom slučaju ne nedostaje, a sada je važno da oni o kojima zbrinjavanje beskućnika najviše ovisi pokažu inicijativu kako bi se izbjegle bilo kakve neugodne situacije u kojima bi se pod povećalo mogla staviti naša ljudskost. Tragom slučaja Ivana Šljevića, zaštitara koji je Državnom inspektoratu priznao u kakvim uvjetima i za kakvu plaću radi, a potom dobio premještaj od poslodavca, provjerili smo koliko su se puta naši sugrađani susreli s iskorištavanjem.
Ovo nije izdvojen slučaj. Javna je tajna da radnike poslodavci iskorištavaju do maksimalnih granica, malim plaćama za veliki broj odrađenih sati neprikladnom opremom ili nedozvoljenim brojem radnih sati i neisplatom plaća uopće. Student sam pa sam obično radila u nekim butizima i tako. I na koji način su vas iskorištavali? Pa nisam bila plaćena, kako je rečeno, po dogovoru i tako. Na koji način ste riješili taj problem? Pa dala sam otkaz i otišla. Uglavnom i nikad nisam vidjela novce. Mislite da se može nešto kod nas napraviti da se taj novac izganja, da se prijavi poslodavca? Pa ne znam, možda bi to trebalo zakonom više regulirati ako se ne plati, da se tog poslodavca nekako kazni. A koliko ćete? Ukoliko se odluče na prijavu, radnici se ipak mogu zaštititi. Svaki radnik koji smatra da su mu povrijeđena prava iz radnog odnosa može podnijeti predstavku Državnom inspektoratu i zatražiti inspekcijski nadzor. Kao podnositelj predstavke radnik može ostati anoniman, ali postoji zakonska obaveza inspektora da čuva identitet podnositelja predstavke kao službenu tajnu. Iako radnici imaju i više nego dovoljno materijala da tuže svoje poslodavce, nemaju za to financijskih sredstava. Tužili smo, ali nismo imali se od čega naplatiti. Pa i dan danas gospodin ima svoju firmu, ali na ime kćeri, pa onda nemaju mu se ni dan danas još od čega naplatiti. A s obzirom da smo bili ja i suprug u istoj firmi, onda znate kako nam je bilo lijepo 6 mjeseci. Sudeći prema dijelu naših ispitanika, postoje i dobri poslodavci. Ne. Ne, hvala Bogu, nismo. Ne, je. Ne? A vas? Ne, isto nisam imao loških iskustva. Ne. Uvijek sve uredno? Sve uredno, radim u državnoj firmi. Pa u pravilu ne. Bilo je nekih drugih neugodnih iskustava, ali... Na koje mislite? Pa, ne znam, pokušaj fletovanja i takve stvari. Ali, jeste li to rješavali? Plaćanja, to sam ne bilo sve uredno. A kako ste riješili ovaj vaš problem? Pa, otišla sam s posla. Jeste li tužili poslodavca? Ne. Ne dapače. Do sad uvijek zadovoljna, 25 godina staža. Ovo je ohrabrenje za sve koji radni odnos tek očekuje. Još sam student, pa nisam imao radnog iskustva previše. Hvala. Nadajmo se da ni neće imati problema sa budućim poslodavcima ili da će u suprotnom barem imati dovoljno hrabrosti i zaštite pravosuđa da ih prijavi. Maloljetnička delikvencija u 2011. godini u gradu Rijeci porasla je za 46%. U počinjenju kaznenih djela najzastupljeniji su maloljetnici u dobi od 16 do 18 godina, najviše uhvaćeni u djelima krađe. Upozorenje je to ne samo državnih institucija, već cijelom društvu na potrebu suzbijanja ovoga problema. 358 maloljetnih osoba u 2011. godini počinilo je 193 kaznena djela, najviše njih 176 u dobi je od 16 do 18 godina. Na području Primorsko-goranske županije bilježi se porast broja kaznenih djela koje su počinili maloljetne osobe, kao i na području grada Rijeke. Maloljetnici su najzastupljeniji u počinjenju kaznenog djela imovinskog kriminaliteta u dobnoj skupini od 16 do 18 godina. Većinom se radi o djeci iz socijalno ugroženih obitelji. Stanje u obitelji, krivo postavljene društvene vrijednosti, društvo u cjelini, neki su od uzroka delikvencije. Kažu podatak da se sva djeca rađaju sa inteligencijom Leonarda da Vincija. Sva djeca. Dakle, da su sva djeca rođeni genije, a da ih onda mi temeljito uništimo već do prvih 6 godina. I onda tu dolazi i manjkavi hrvatski sustav, spori sudski procesi, izricanje kazni nakon godinu do dvije, nedovoljan broj državnih odvjetnika i sudaca za mladež koče rješavanje problema. Pojava maloljetničke delikvencije zahtijeva aktivnu i međusobnu suradnju svih državnih institucija, pa tako i policije, socijalne skrbi, pravosuđa, zdravstva, prosvjete, a sve u cilju prevencije i suzbijanje maloljetničke delikvencije. Ovo sve što ide je presporo, ne slijedi i mladi čovjek naprosto kad se nešto desi nakon 2 godine, to više nije to. Mislim, željezo se kuje dok je vruće i to je zaista pravilo i tako da taj sustav bi trebalo obogatiti. I s promjenama treba krenuti jer je porast maloljetničke delikvencije alarm za uzbunu cijeloj društvenoj zajednici od institucija do obitelji.
Obitelj kao temeljna i univerzalna društvena zajednica ima najvažniju ulogu u odgoju djece, pa samim tim i u cilju sprečavanja maloljetničke delikvencije, tako da svaki roditelj po moralnoj zakonskoj osnovi ima pravo, ali i dužnost brinuti o odgoju svoga djeteta. Da bi pružili što bolju i kvalitetniju uslugu, Metis je obnovio svoj vozni park. Kupljena su 4 nova vozila koja će uz postojeća služiti za obilazak kućanstava i odvoz otpada na poziv građana. 0800 0051 besplatni je broj telefona društva Metis za odvoz raznog otpada građana. Usluga je uvedena prije 4 godine i od tada se bilježi porast poziva. Stoga se društvo je odlučilo na investiciju u vozni park i nabavku 4 nova vozila. Ovo su klasični kombi master koji su nama dovoljni za količinu otpada koji možemo iz kućanstava preuzeti. 3 kombija ostaju u Primorsko-goranskoj županiji, 1 kombi odlazi u Pulu, u Istarsku županiju i evo služiti će građanima i dalje. Usluga odvoza potpuno je besplatna, a najčešće se radi o kućanskim aparatima, metalnom otpadu, akumulatorima, papiru, otpadnim vozilima i azbestu. Ovo je baš zbog toga jedinstvena usluga, zato što je ona besplatna u pozivu, besplatna u odvozu i u dovozu otpada na skladište. Znači, apsolutno ništa građani ne plaća, od poziva do samog odvoza otpada. Jednostavno treba nazvati na broj telefona i to je sve. I to je samo jedna od akcija koje je Metis pokrenuo, a sve s ciljem povećanja ekološke svijesti građana i poticanja na pravilno zbrinjavanje otpada. U sjedištu Primorsko-goranske županije danas je sve bilo u znaku karnevala. Pod maskama je potpisan ugovor o pokroviteljstvu županije za 29. međunarodnu karnevalsku povorku u vrijednosti od 60.000 kuna. Poglavica Vujke, odnosno obnašatelj dužnosti Primorsko-goranskog župana Vidoje Vujić, istaknuo je kako je karnevala veliki doprinos zimskoj turističkoj ponudi Rijeke i kako Hrvatsku svijetu osim po sportu prepoznaju i po karnevalu. Čega da pročitamo prvo? Specijalna kemijska. Moja ne piše. Ali propisala je i ugovor je potpisan u krajnje zabavnom tonu. Čestitam, hvala vam. Riječki karneval postaje prepoznatljiv brend u svijetu. Neki će reći prvo Rijeka, onda Rio. Izuzetno mi je drago da se nalazimo u županiji koja zaista može biti ponosna da ima najbolji i najveći karneval na svijetu u svojoj županiji. Do sada smo imali poznanstvo po sportašima, a sad kad idemo vani, ili bar ja tako doživljavam, onda kaže, a kad je vaš karneval, kako mi možemo tamo doći. Ove će godine Korzom prošetati preko 98 karnevalskih grupa i 73 alegorijskih kola, a sudjeluju grupe iz cijele Hrvatske. I turistička zajednica Kvarnera će se ove godine promovirati na poseban način i sudjelovati u povorci. Pa smo tako, evo, u bojama turističke zajednice Kvarnera će ove godine biti i grupa svih direktora turističkih zajednica Kvarnera koji će sudjelovati u povorci. A Meštrovoj dugogodišnjoj poziciji mnogi zavide pobočnici, ali i poglavice. Meštor zavidim da svake godine ima novu kraljicu. Ja mislim da nema ni jednog kralja na svijetu, ni cara kojima se to dešava, da svake godine ima novu kraljicu i svake godine sve šarmatniju lječu. Prema tome čestitam, ipak je tajna u Meštru u vama. 17 godina naš Tone ovdje uspješno to vlada i moram reći da svake godine po neku 1000 kuna izvuče više. To znači da je uspješan i jedva čekamo da nam vrati ključ, jer i nama nedostaje love i da nam otkrije kako se to radi. A meštar Toni se uz sve ove privilegije neće lako odreći svog meštrovanja, ali rado će podijeliti svoje carstvo sa svima. Ja nemam šta drugo reći nego poziv svima, dođite na ovaj riječni karneval, uživajte s nama, još ova 2-3 dana koja jesu, događanja ima stvarno jako, jako puno. Ostala nam je još samo vremenska prognoza. Maškarani vikend proteći će u promjenjivom tonu, pa će tako sutrašnja dječja povorka u Rijeci, autoreli i balinje rade u Opatiji zasigurno okupiti mnogo gledatelja jer će biti sunčano s ugodnom temperaturom i do 9 stupnjeva. No glavnu karnevalsku povorku prema najavama u nedjelju će ipak pokvariti kiša.
Početkom idućega tjedna također kišeno, već od utorka razvedravanje i lagani pad temperature. Biometeorološke prilike bit će povoljne, pa vam svakako savjetujemo, boravite na otvorenom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti, bio je ovo prvi dnevnik RTV-a. U nastavku pogledajte emisiju Hrana i vino. Vidimo se i u 22 sata. Doviđenja.